vjerujemo da ovakav ormar nikada niste vidjeli. Napravljen je u 18. stoljeću, a ono što se krije u njemu je nevjerovatno. Bio je u vlasništvu kralja, Frederika Williama II. U Njemačkoj. Nakon što stavite ključ i otključate bravu, magija počinje. Ovo je zaista jedinstven komad namještaja, pun iznenađenja. O ovakvom ormaru i James Bond može samo sanjati. Pogledajte video u nastavku te ga podijelite sa prijateljima.